Evo, dobro večer, dragi prijatelji. Evo, ja tu sjedim malo vani na zraku, svježem. I ovako, dobro je na večer sjesti, nema komaraca i tako dalje, malo meditirati. No, međutim, evo, ja ovaj video snimam prvenstveno iz tog razloga što sam kupio novi kućni internet i onda, evo, pokušat ću snimiti video i staviti ga na YouTube pa da vidim, evo, koja je to brzina i tako dalje. No, evo, kad već snimam, evo, ovaj video zapis, možda ste primijetili neki koji mi imate na Facebooku za prijatelja da rasprodajem svoje nekakve alate, projekte i tako dalje. Jer evo, jednostavno sam shvatio da se dani lijepe na tjedne, tjedne na mjesece, mjeseci na godine, a godine jednostavno na desetljeće i dođe 50 godina i vidite da jednostavno ne stignete uopće neke stvari, neke projekte realizirati. I onda bez veze da to skuplja prašinu i da danas sutra pravunuci to bacaju, ako možete se vi toga riješiti i tako dalje. Na Facebook sam stavio oglase, neke stvari sam čak na YouTube snimio, ovoga, neke video zapise. Pa evo, ako vas zanima, javite se, mogu vam ispustiti cijenu, samo da se riješim, treba mi prostora za neke nove projekte. Evo, sve vas skupa pozdravljam, naravno, i samo ljubav, držite se.